Ja sam, kao što znate, Francisko Brdorić, dolazim iz Donjih Kladara, općina Modriča. Nositelj sam liste Demokratske stranke invalida Bosne i Hercegovine. Nositelj sam liste za općinu Modriču za ove lokalne izbore koji se održavaju 2.10. Kako diše općina Modriča? Pa mogu vam priznati da koliko smo mi prošli, od kuće do kuće smo prošli i ovih dana ćemo proći od kuće do kuće. Mi očekivamo prolaznost zasigurno našu, to su naša očekivanja. Očekivaju i naši mještani općine Modriče. Vjerujem da ćemo progurat uz mene još barem jednoga momka. Ono što smo registrirali, odnosno dijaspora naša što je registrirala, imamo broj kod 1214 birača registrirani za općinu Modriču za dijasporu. Do sad je taj se broj krećao skoro za duplo manje. Sa tom brojkom kad podijelimo na tri osobe, znači mogli bi dobiti tri Hrvata bi mogli dobiti u općini Modriči. Komotno, znači, zato bih pozvao i sve birače da to jednostavno dobro razmisle šta će ovaj puta napraviti. Ovo nam je izuzetno bitno da imamo tri čovjeka, a ne jednoga. Naši ljudi su izabrali da mi idemo tim ciljem. Mi nismo se kandidirali da mi imamo radna mjesta, već nas su ljudi izabrali. Mi hoćemo to napraviti. Mi se još nismo naučili pameti, očak nam nije postao primjer. Evo, sada se dešava i ovo da jedan mladi čovjek odlazi u jednu drugu stranku, umjesto da bi se grupisali Hrvati, da bi nas bilo što više, mi se samo razjedinjujemo, a to je u interesu i svim drugim ovim opcijama ovdje, aman u Bosni i Hercegovini. Dragi gledatelji Posavske televizije širom svijeta, čuli ste gospodina Francisca Brdarić, svi vi koji želite da ovaj mladi čovjek bude prošao na listi, jeli, Demokratske stranke invalida, zaokružite njegovo ime, on je nositelj te liste, iziđite 2.10. na izbore, podržite ovoga mladoga čovjeka, obraćam se općini Modriča.